On ima pravo, naravno može i obratiti se Državnom inspektoratu kao tijelo koje je temeljem zakona o stažu osiguranja s uvećanim trajanjem ovlašteno za provedbu pravilne primjene propisa i nadzor pravilnosti dostavljanja podataka i rada na takvim radnim mjestima. On može pokrenuti postupak, dostaviti u svoj zahtjev ugovor o radu, dostaviti dokumentaciju na kojem temelji svoj zahtjev i tražiti da se staž u upravnom postupku utvrdi kao staž s povećanim trajanjem. I važno je napomenuti da pri tome zavod utvrđuje